Epilog. Tragovi u vremenu, kao i priče o ljudima koji su ostavili te tragove u mome rodnom gradu, trebaju biti zapisana i drago mi da sam se upustila u taj pothvat. Ta će svjedočanstva nadolazećim naraštajima pripovijedati o jednom vremenu. O vremenu drugog lica našeg Zagreba. O idealiziranim slikama prošlosti i mladosti u kojima smo skloni zaboraviti sve ono što nije bilo tako lijepo. Ovo je knjiga i o tom vremenu i vremenu jedne mladosti. Moja mladost živi u slikama. U brojnim anegdotama kojih se ponekad prisjetim, u požutjelim fotografijama, starim knjigama i ponekom nečitkom pismu. A sve manje u pričama. Ljudi koji su mogli nešto ispričati o tim davnim vremenima polako nestaju sa scene. Moja mladost nije ni Zara, iako volim otići u taj dućan, ali ne da bih kupovala odjeću, jer često nemam ni za ono osnovno, a kamoli za precijenjene krpice, već da sjedem na klupicu za isprobavanje cipela, zatvorim oči i prisjetim se. Osjetim miris knjiga, jer on se uvukao u zidove. I to će zauvijek biti Kuglijeva knjižara, barem dok smo živi mi koji je se sjećamo. Jer ovo je knjiga o knjigama i knjižarama. Jer knjižare su one koje čine gradove metropolama, a ne blještavi dućani. Danas knjižare umiru. Umiru knjige. Niču shopping centri. I nikada nismo mislili da će Kindle i pametni telefoni zamijeniti knjige. Došla su neka sasvim drugčija vremena. Bolja ili lošija? Ne znam. O tome neka sude budući naraštaji.